kulturom. Čedno, dobrodošli, pozdrav svima. Mislim da je svake godine ovo interesantan dan, početak škole, od prvačića do srednje škole, a mislim da je dobro da vama priopćimo što je to u Zagrebačkoj županiji, a tiče se i broja, prije svega, učenika u pojedinim školama, ali ovog puta dodat ćemo vam i investicije koje u Zagrebačkoj županiji radimo. Mislim da su one vrlo značajne, veliko kubima. Evo, ja ću neke stvari reći, a za sva pitanja, ono što bude iz toga možda nedefinirano do kraja, evo, pročelnik je uz mene, pa ćemo onda, nadam se, i to dopuniti. 19.464 učenika, od toga 12.706 učenika pohađat će osnovne škole, a 6.758 srednje škole. U osnovne škole kojima su osnivači gradovi kreće još 11.371 učenik. Posebno me raduje porast broja prvašića u županijskim školama, njih 1562, kreće u prvi razred, što je povećanje od 4,8% u odnosu na prošlu godinu. Ovi pozitivni trendovi ukazuju na to da je Zagrebačka županija atraktivna sredina za život i obrazovanje, što potvrđuju i posljednji podaci Državnog zavoda za statistiku. Naša županija ima najviši međužupanijski pozitivan migracijski saldo u Hrvatskoj. Za učenike s teškoćama u razvoju tijekom ljeta smo proveli javni poziv za prijavu kandidata za pomoćnike u nastavi. Za 260 učenika tražili smo 235 pomoćnika, jednog stručnog komunikacijskog posrednika, a do sada smo putem javnog poziva izabrali 152 pomoćnika i jednog stručnog komunikacijskog posrednika. U tijeku je daljnji selekcijski postupak i vjerujemo da ćemo vrlo uskoro dobiti preostale pomoćnike. Takav trend nastavili smo i u 2024. godini, pa ću pobrojiti završene projekte. Evo, ja ću u narednom vremenu govoriti o puno brojeva, cifara, o ulaganja. Ja mislim da je to najkonkretniji podaci koji nam govore, a vas upućuju na one stvari koje je Zagrebačka županija za naše mališane, ali i za sve učenike u školama kojima je osnivač Zagrebačka županija. Osnovna škola Josipa Zorića Dugo Selo, rekonstrukcija svlačionica, 85.000 eura. Osnovna škola Sveta Nedelja, radovi u športskoj dvorani, 85.000 eura. Zrakoplovna tehnička škola Rudolfa Perišina, zamjena starog krova, 90.000 eura. Mislim da je to dokaz da Zagrebačka županija ne priča, nego govori i radi. To radimo niz godina i mislim da ti učinci značajno na terenu se vide. Evo, ja još na kraju želim reći da molim sve uzajče da budu oprezni, posebno kod škola, jer kreću prvašići i da ne bi bilo nekakvih problema. Dakle, ja bih se prije svega zahvalio županu što je imao afiniteta za ideje upravnog odjela za odgoj i obrazovanje, dakle, što je zajedno sa Zagrebačkom, sa skupštinom Zagrebačke županije utvrdio jedan program koji pokušavamo realizirati 26 škola putem nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Dakle, riječ je o onim školama koje u principu rade dvije ili tri smjene, a mi ih pokušavamo, dakle, prebaciti da budu u jednu smjenu. Ono što je tu bitno je, dakle, reći da nije reći samo tih 26 škola, nego u trenutku kada mi recimo riješimo školu u Dugom Selu, mi automatski rješavamo i školu u Božjakovini i susjednu školu u Dugom Selu. Dakle, sa tom školom de facto rješavamo tri škole. Ja. Ono što je bitno, dakle, za istaći je da smo do sada dobili, kažem, tih 16 suglasnosti na idejna rješenja u odnosu na druge
smo jako dobri. Jako dobri jer smo na početku dakle izanalizirali apsolutno sve škole. Naravno da mi ne znamo da li ćemo dobiti na koncu, dakle sva sredstva, da li ćemo uspjeti sa svih 26 škola, međutim ono što pokušavamo, pokušavamo maksimalizirati naše postupke i da zaista dođemo do ovih nekakvih 100 milijuna eura, jer to su sredstva koje Zagrebačka županija sama po sebi ne može osigurati. To ni jedna županija osim grada Zagreba ne može osigurati. Ciljena vrijednost je te nekakvih tih 100 milijuna eura, mi ćemo tu morati naravno skočiti sa nekakvih 15 ili 20 milijuna eura, u ovom trenutku ne znamo koliko je to, međutim u ukupnosti to je zaista ništa s obzirom na to dakle što naši učenici dobivaju.